današnjim vijestima pogledajte. Gradonačelnik Turki, visoka škola, otvorili vrata novih dvora građanima. Poplava u ulici Hrvatske mladeži. Na rotoru između tvornice Inker i Westgate-a zasađena vinova loza. Peti malonogometni turnir u sjećanju na zaprešićke branitelje. Župa Blažene Djevice Marije, kraljice Apostola i mjesni odbori Sjever i Kalamiri proslavili svoj dan. Prva samostalna izložba Marija Gazića u Zaprešiću. Treći proljetni plesni susret pod vodstvom Medite Cebalo. Gradonačelnik Željko Turk zajedno s visokom školom otvorio je vrata novih dvora svim građanima. Time su željeli pokazati prošlo i sadašnje stanje dvorca te planove za budućnost. Građani su mogli razgledati sve prostorije i izravno dobiti odgovore na sva pitanja. Pa s obzirom da je to dosta interesantna tema i da je grad se odlučio za koncesiju dvorca, otvorili smo dvorac da našim sugrađanima pokažemo kako on danas izgleda nakon što je renoviramo u onom prvom dijelu, dakle temelji pa sve do krova. I drugo, da u jednoj maloj prezentaciji se predoči namjera korištenja dvorca u vremenu koje je pred nama. Ono i onu poruku koju ovdje želimo prenijeti jest upravo to da sam dvorac ostaje kompletno u javnoj funkciji, otvoren za javnost i za obrazovanje. Zbog dodijeljene koncesije visoke škole već neko vrijeme javljaju se oprečna mišljenja. Tako se nakon prezentacije oko pitanja vezanog za neiskorištavanje fondova Europske unije razvila burna rasprava. Članove nezavisne liste Darija Bače zanimalo je zašto se ti fondovi ne iskoriste. Odgovor na to pitanje dala je savjetnica visoke škole Vesna Kotarski. Grad do sada nije mogao niti iskoristiti europske fondove jer su predpristupni fondovi do sad bili namijenjeni isključivo za županije koje su manje razvijene, a grad Zaprešić pripada Zagrebačkoj županiji koja je više razvijena. Prema tome, prema svim kriterijima i uvjetima natječaja nije bilo ni mogućnosti da grad aplicira, recimo sa projektnim prijedlogom za revitalizaciju novih dvora. Događanje je okupilo brojne zainteresirane građane, a neke od njih upitali smo kako im se svidjela ideja te što misle o planovima za budućnost dvorca. Svidjelo mi se u tom smislu da smo se našli, ali nije mi se svidjelo da se ništa nije zapravo saznalo. Jer oporba radi jedno, vlast drugo, a nismo saznali šta se događa i koja će biti namjena i šta će biti buduća namjena zapravo dvorca. Mislim da ipak je bolje da se iznajmi bez razlike na to koliko bi se mjesečno dobilo od toga, ali bolje i nešto dobiti pa uložiti nego ništa. A ako budu ugovor se poštivao, a može se raskinuti, mislim da se može dosta toga dobrog napraviti. To je vrijeme da se stvarno nešto napravi i to ako prođe bit će super. Ne? I apelira na svakoga, na svakoga na tu stranu da stane, da se to jedan put napravi, da se riješi. Pa ideja da se otvori je potpuno u redu. Međutim, premalo znam ovo što je kao krenulo, kak je dogovoreno, kakva je konstrukcija, kakva je financijska konstrukcija, mislim stvarno ne znam o tome ništa. Međutim, ideju kao ideju podržavam u svakom slučaju. Uslijed obilne kiše poplavljena je ulica Hrvatske mladeži. Posljedica je to još nedovršenih radova na kanalizacijskoj mreži. Retencioni bazeni i prepumpna stanica na kraju ulice još nisu izgrađeni, što dovelo do izbijanja vode kroz šahtove. Poplavljena je cijela cesta i dvorišta stanara i to drugi put u tjedan dana. Do stepenica nam je došlo, znači, i onda smo zvali policiju da dođe vatrogasci da nam to čiste, da ne bi bilo vode u kućama. Pa da, ovu noć, sutra prognoziraju kiša da isto se ne bi to desilo nam. Da nam ne bomo opet poplavili si to ovaj dio, jer smrdi, to je kanalizacija. Isti scenarij mogao bi se ponoviti ako se loše vremenske prilike nastave, jer prema riječima direktora komunalnog poduzeća, radovi bi trebali biti dovršeni početkom lipnja. Upravo zbog toga nam je u ulici Hrvatske mladeži došlo do izbijanja vode iz poklopaca kanalizacija, iz razloga što taj sustav uopće još nije dole na kraju ulice u funkciji. Kad taj objekat bude gotov, onda će se zatvoriti privremeno na jedno dva tjedna ulica Pavla Lončara, gdje radimo prespoj iz Pavla Lončara u ulicu Drage Švajcara. Nakon toga je čitav taj sustav novi gotov i on tek onda dolazi u kompletnu funkciju i počinje sa svojim radom, što će omogućiti, odnosno osigurati kanalizaciju bez poplava, bez ikakvih incidenata u dugom nizu godina.
Ipak situacija je brzo stavljena pod kontrolu pa nema velike štete. Djelatnici policije i javne vatrogasne postrojbe izašli su na teren, a voda se ubrzo spustila niz slivnike. Vinari udruge Trilikum u suradnji sa komunalnim poduzećem Zaprešić zasadili su vinovu lozu na rotoru između tvornice Inker i Westgate-a. Do ideje je došlo kada su naši vinari posjetili francusku Provansu, gdje su na ovaj način ukrašeni brojni rotori. Ima puno rotora zasađeni sa vinovom lozom i onda tu je bila ideja neka. Tako sam ja sa gospođom Ferežom iz komunalnoga i naš pročelnik za gospodarstvo Miljenko Šoštrić, tu neka bila razgovor i tako smo odlučili da bi tu zasadili tu jednu sortu koja bude ipak ulaz u Zaprešićko vinogorje. Sadnji se pridružio gradonačelnik Turk koji je naglasio važnost formiranja Zaprešićkog vinogorja i vinske ceste. Ovaj početak i ova sadnja ovih vinograda zapravo je simbolički početak i formiranja Zaprešićke vinske ceste s obzirom na zadnjih 5 do 10 godina napravljen jedan veliki iskorak u sadnji vinograda i u proizvodnji vrlo kvalitetnih vina. Formiramo Zaprešićku vinsku cestu, dobili smo Zaprešićko vinogorje, što je daljnji poticaj razvoja gospodarstva i poljoprivrede u ovom kraju. Zasađena je crna sorta vina koja je hibridna i ne zahtjeva puno tretiranja i zaštite, stoga prvu berbu možemo očekivati za otprilike 2 godine. Najvažnija sporedna stvar na svijetu i ove je godine okupila nogometaše iz cijele Hrvatske. Riječ je o 5. malonogometnom turniru pod pokroviteljstvom HSP-a dr. Ante Starčević. Posljednja 3 turnira igraju se za Marinka Bašića, koji je jedan od prvih poginulih branitelja Zaprešićkog kraja. Predsjednik stranke nada se da će nakon ovog turnira skupiti dovoljno novca za izgradnju spomenika branitelju Bašiću. Nije samo cilj podizanje spomenika, cilj je i popularizacija sporta u Zaprešiću, cilj je i turističko promidžba grada Zaprešića. I mi vjerujemo da u jesen, najkasnije u proljeće, svoje obježe za poginulog Marinka Bašića bit će gotovo. Idemo poštivati ono za što su oni pali, idemo napraviti Hrvatsku nakon kako su je oni htjeli, dakle Hrvatska da bude dostojna života svih njenih građana, a pogotovo da djeca uče istinu o Domovinskom ratu i istinu i o našim herojima i što je bilo, točno što je bilo i kako je bilo, a ne da je ovo građanski rat i da smo svi otprilike isti. Gradonačelnik je pohvalio inicijativu HSP-a dr. Ante Starčević za organizaciju ovakvog turnira. Iako vrijeme nije išlo u prilog organizatorima, nogometni susret održao se u dvorani srednje škole. Što samo potvrđuje prije svega humanitarnost, ali i usuđujem se reći to zajedništvo, neovisno o tome da li je to južni ili zapadni Hrvatske, sport nas povezuje, a ako k tome je prisutno i humanitarni karakter i domoljublje, onda moje veselje nema kraja. Brojni vjernici pridružili su se proslavi Dana župe Blažene Djevice Marije, ali i mjesnih odbora Sjever i Kalamiri. Slavlje je počelo svetom misom, a kasnije su se brojni građani zabavili uz prigodni program u pastoralnom centru. Za pjesmu i ples pobrinuli su se Kut Kupljenovo, folklorni ansambl Ban Josip Jelačić, plesna skupina Pahuljice i mnogi drugi. Poznato je da dobre fešte ne prolaze bez još bolje hrane, pa su građani, kao i prvi kršćani, nakon mise imali jedan dobar objed uz tradicionalne specijalitete i kapljicu, našalio se župnik Sudar. Uz ove ovakve stvari gdje se baš vidi stvarno kako se ljudi uključe u organizaciju, doprinesu koliko mogu prema svojim mogućnostima i slobodnom vremenu. Evo, stvarno, ja sam nažalost jučer morao otputovati, danas sam se vratio već kad je pred samom misu i sve je bilo spremno. To je jako lijepo, znak da su stvarno župljani i građani ovdje zainteresirani za zajedništvo, za druženje, za zajedničko slavljenje i za zajednički život, da svima bude ljepši. Pa nek tako i bude. Motivi u perspektivi naziv je izložbe kojom se Mario Gazić samostalno predstavio Zaprešićkoj publici. Riječ je o kombinaciji tinte, akrila i kolaža ukombiniranih u jedinstvenu cjelinu kojima umjetnik nastoji razbiti dosadu i banalnost. To je uvijek ta neka priča o prostoru, priča o odnosima, ljudi, često uključujem i svoje prijatelje. Slika mora se poklopiti na nekoj značinskoj razini, na nekoj formi, eto onda je autor zadovoljan. Osim slikarstva, Mario se bavi fotografijom i vodi likovne radionice u našem pučkom učilištu. Objavljivao je ilustracije u dnevnim novinama i priredio je nekoliko samostalnih izložbi, a ovo mu je prva takva u Zaprešiću. A da nije posljednja, dokazuje prepuna galerija Razvit. Drago mi je kad naiđem na komunikaciju, na dobru reakciju i eto, to je to.
mojih očekivanja. Zanimljive radove Marija Gazića možete pogledati do 11. lipnja u galeriji Razvid. Treći po redu proljetni plesni susret plesne škole Edite Cebalo zadivio je Zaprešićane. Nekoliko plesnih grupa, od onih najmanjih pa sve do onih malo starijih, predstavilo je plesove naučene tijekom plesnog semestra. Susret je okupio mlade iz Zaprešića te goste iz Zagreba. Vidjet ćete puno plesnih tehnika, jazz dance, klasični balet, MTV dance, hip hop. Mi nismo profesionalci, mi smo amateri, dakle volimo ono što radimo, ljubimo pokret. Biće i greškica, naravno ne smijemo ih jako kritizirati, jer poneka nožica u krivom pravcu nama ništa ne znači, koliko nam znači radost plesa i pokreta koje ćemo danas vidjeti. Edita Cebalo uči djecu prvim plesnim pokretima već dugi niz godina. Za ovakve priredbe, kaže, potrebno je puno truda i ljubavi prema plesu, što kod nje ne nedostaje. Plesom se kod djece razvija socijalnost te osjećaj za ritam i sluh, pa se škola trudi privući što više djece i mladih. Svi se skupa trudimo, skupa sa djelatnicima ove škole, ove kuće ovdje, da popravimo uvjete rada i da privučemo što više djece, kako bi što više djece popravilo svijet pokretom i ljubavlju prema plesu. 14. svibnja u gradskoj vijećnici s početkom u 18 sati obilježavaju se 24. dan i ogranka Matice Hrvatske Zaprešić. Od 17. do 19. svibnja u Vršilnici u Novim Dvorima održat će se županijska izložba cvijeća. Od 18. do 21. svibnja održat će se otvoreni teniski turnir za djecu do 16 godina. Kupu Bana Josipa Jelačića možete se pridružiti u teniskom centru Zaprešić. 19. svibnja u Velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić s početkom u 19.30 možete pogledati kazališnu predstavu Postdiplomsko obrazovanje. 19. svibnja u Crkvi Blažene Djevice Marije Kraljice Apostola sa početkom u 20 sati mješoviti pjevački zbor Kulturno-umjetničkog društva Ban Josip Jelačić organizira koncert Banu u čast. Obavještavaju se poljoprivrednici s područja grada Zaprešića da zahtjeve za dodjelu novčanih poticaja za sjetvu kukuruza u proljetnoj sjetvi 2013. mogu podnijeti Upravnom odjelu za financije i gospodarski razvitak u Zaprešiću, Nova ulica 10, soba broj 1. Zahtjevi će se zaprimati od 8. travnja do 6. svibnja 2013. godine.